Eurosong je u novo tisućeće ušao pobjedama sjevernoeuropskih zemalja, Danske, Estonije i Latvije. Pa ćemo danas malo o njihovim ovogodišnjim nesuđenim predstavnicima. Ben i Tan pobjedili su na danskom izboru koji se prvi put nakon 2002. vratio u glavni grad, gdje je izgrađena nova Royal Arena. Tamo stane do 20.000 ljudi, no zbog pojave koronavirusa u Danskoj, finale je održano bez publike. Pobjedničku pjesmu Yes potpisuje uz ostale i Linea Deb, koautorica pjesme koju je Mija Negovetić pjevala na Dolji. Ben i Tan nisu par, a iako su oboje odrasli u Danskoj, miješanih su korijena. Ben je rođen u Berlinu od majke Njemice i oca iz Madagaskara, a Tan je rođena u Barceloni od majke Dankinje i oca Španjolca. Upoznali su se kao natjecatelji u danskom X Factoru. Ben i Tan se, ako žele, mogu prijaviti sljedeće godine na danski izbor, a predstavnik Estonije, Uku Suviste, već je prihvatio ponudu estonske televizije da 2021. ima osigurano mjesto u polufinalu. Ove godine pobjedio s pjesmom What Love Is, koju potpisuju iskusni eurovizijski autori. Uku je inače nastupao u brojnim televizijskim emisijama kao i musicalima Chicago, West Side Story i Oliver Twist. Latvijci su svoje natjecanje Supernovu prilično osvježili. Izbacili su polufinala i glasovanje žirija, a u takvim je uvjetima najbolje prošla Samanta Poljakova, umjetničkog imena Samanta Tina s pjesmom Still Breathing. Pjesma je posveta svim ženama koje imaju nerealna očekivanja i teže savršenstvo. Zanimljivo, ovo je bio Samantin 9. pokušaj da se domukne Eurosonga. I kad je napokon uspjela, Eurosonga nema. Čak je 6 puta nastupala na latvijskom izboru, 2 put s 2 pjesme te 2 puta na izboru susjedne Litve.